Ubrega obilježava se od godine 2006. svakog drugog četvrtka u ožujku. Cilj je podići svijest o važnosti očuvanja zdravlja. Ove se godine obilježava pod motom živjeti dobro s bubrežnom bolešću, kako bi se skrenula pozornost i na važnost transplantacije, kojih u našoj zemlji nema već godinu dana od pojave koronavirusa. To je jako važan dan, posebno zato što je Svjetski dan bubrega posvećen prevenciji bubrežne bolesti, jer nemojmo zaboraviti da je svaka deseta osoba u svijetu potencijalni bubrežni bolesnik. Ljudi ne znaju, jer bubrežna bolest je, ona u stvari ne boli, ona je, to je tihi ubojica. Bubrezi kad su na nekih 20-30% svoje funkcije normalno, vi ništa ne osjećate. Kad se funkcija bubrega spusti na nekih 20%, onda počnu pravi problemi i zato treba upozoravati stalno ljude na prevenciju. Dakle, to je posebno važna tjelesna aktivnost, uzimanje dovoljno tečnosti, da se baci cigarete ako pušite, da kontrolirate krvni tlak, šećer i tako dalje. Kako će se ove godine obilježiti Svjetski dan bubrega ovisi od pandemije i epidemioloških mjera. U Županiji Središnja Bosna u Busovači je planirana javna tribina sa dozvoljenim brojem posjetitelja, a u Vitezu za 28. ožujka najavljena je Viteška ulična utrka. Njome organizatori žele skrenuti pozornost kako su tjelesna aktivnost i zdrava prehrana, odnosno zdrav način života, osnovne prevencije bubrežne, ali i drugih bolesti. Nadamo se da ćemo moći to organizirati sukladno mjerama koje su na snazi i da se neće situacija pogoršati, jer zaista je jako važna ta tjelesna aktivnost, da uključimo građane. Ako ništa, da razgovaramo malo na tu temu, da ljudi znaju da je bubrežna bolest zaista jedna opaka bolest koja je, još jednom kažem, tihi ubojica. Sam sam svjestan toga, jako sam kasno saznao za svoju bolest. Ignoriraju se simptomi većinom i to bude kobno. Ljudi završe najčešće na dijalizi, a neko ko je sretan završi sa transplantacijom, recimo kao što sam ja završio. Živjeti dobro sa bubrežnom bolešću u stvari je biti transplantiran. To je najbolji način da se živi sa bubrežnom bolešću. Prošlo je 14 godina od Tomislavove transplantacije, a Nović rođendan kaže proslaviti 28. ožujka. 14 godina nisam ni sanjao, u suštini prosjek je 10 godina. Sad se on negdje pomjerio prema 15 godina, obzirom da se malo poboljšali i lijekovi, imunosupresivni i tako dalje. I imamo ljude koji su već preko 30 godina s transplantiranim bubregom, međutim imamo i oni koji su izgubili bubreg vrlo rano, iz razno raznih razloga. Zato kažem, evo, sretan sam, 14 godina živim životom koji nisam ni sanio da ću živjeti. Kad sam se razbolio, svijet mi se srušio. Ja sam mislio da je to kraj, nema dalje. Ali evo, zahvaljujući mom sestriću, mom donoru, koji mi je darovao novi život, ja evo, živim, radim, pridonosim koliko mogu, pomažem. I to je ono što bi svaki čovjek trebao da uradi u svom životu. Svjetski dan bubrega obilježava se kroz cijeli ožujak. Zbog pogoršane epidemiološke situacije u Županiji Sarajevo, Federalno udruženje dijaliziranih i transplantiranih otkazalo je za 13. ožujka u Holiday Innu najavljeni simpozij, dok je za 21. ispred katedrale u suradnji sa donorskom mrežom planirana promotivna aktivnost na kojoj će se dijeliti prigodan materijal kako bi se skrenula pozornost na važnost prevencije.